Pozdrav svima. Htjela sam danas evo još jednom progovoriti i pokušat ću što jednostavnije, jer čini mi se da je našim građanima možda komplicirana tema ova oko preuzimanja Fortenove od strane tvrtki Pavla Vujnovca, odnosno tema o kojoj sam evo govorila i u sabornici kod rasprave o donošenju, dakle, seta zakona o mirovinskim fondovima, doslovno o pljački naše štednje za mirovine, pljački naših mirovina. Dakle, ovo sve skupa je epilog afere Borg, koja je nastala u doba vladavine i u doba vlade HDZ-a i Mosta. Ovim putem zaista evo tražim da se rasvijetle još uvijek nerasvijetljene fakte oko osnivanja te famozne Borg grupe, tko je osnovao, tko je predložio sve te članove u tu grupu, zato što posljedice njihovog djelovanja osjećamo i danas, a osjećat ćemo evo i u budućnosti. Dakle, nakon što vlada nije uspjela natjerati mirovinske fondove da kupe Fortenovu, ako se sjećate, AZ fond se povukao iz tog postupka zbog toga što je ocijenio postupak prerizičnim, vlada se evo dosjetila novog modela u kojem više neće biti nekih neposlušnih fondova koje neće slušati koga treba kupiti. Dakle, novim zakonom o obveznim mirovinskim fondovima planira se natjerati mirovinske fondove da 5% imovine, naše imovine, drže u takozvanom alternativnom investicijskom fondu sa državnom garancijom, koji bi očito po nahođenju politike trebao investirati u kompanije koje u ovom slučaju bira HDZ. Dakle, taj, kao što sam više puta rekla, taj alternativni investicijski fond sa državnom garancijom u takvom obliku ne postoji nigdje u svijetu. To je inovacija na razini kugle zemaljske. Jesmo li zaista toliko inovativni da se toga dosjetimo, ono čisto altruistički, da pomognemo građanima, odnosno vlada da pomogne građanima? Pa ne, namjera tog alternativnog investicijskog fonda sa državnom garancijom je upravo ono što se sada odvija, a to je da ENA grupa, koja će uskoro izaći na burzu, da taj alternativni fond preuzme milijardu eura od naših mirovina, naše ušteđevine, i da uloži u tu ENA grupu kupovanjem dionica, a onda ENA grupa kupi Fortenovu. Dakle, savršen kandidat za ovu transakciju, ENA grupa, koja se nakon evo izdvajanja PPD-a sprema na izlazak na burzu. Time bi, dakle, Vujnovac dobio potreban kapital za kupovinu Fortenove. Gubici, zašto je važno ovdje naglasiti da je taj fond sa državnom garancijom, jer bi gubici takvog alternativnog investicijskog fonda, dakle, posve nepoznatog instrumenta u financijskoj teoriji i praksi, bili pokriveni direktno iz proračuna, odnosno gubitke bi snosili svi mi porezni obveznici. Dakle, zamislite to, s našim novcima kupe dionice, ako dođe do ikakvih gubitaka, dakle, nema straha, država će to pokriti, odnosno ponovno mi. Dakle, primili ENA financiranje od alternativnog investicijskog fonda s državnom garancijom, to bi se dalje moglo protumačiti kao nedopuštena državna subvencija. Takve državne subvencije su nedopuštene po svim evropskim pravilima. Protivnite, dakle, pravu tržišnog natjecanja Evropske unije. Pod patronatom HDZ-a Pavao Vujnovac postaje prvi hrvatski oligarh koji se proširio svim strateškim sektorima hrvatskog gospodarstva, od hrane, maloprodaje, energije, prijevoza, poljoprivrede, izvori vode, luke na moru i rijekama itd. Dakle, s kompanijama koje planira kupiti, koje trenutno posjeduje od ukupnog prihoda svih tvrtki u Hrvatskoj, Pavao Vujnovac će kontrolirati negdje oko 14 milijardi eura, što je negdje petina lanjskog BDP-a. Za usporedbu, za vrijeme Ivice Todorića, Agrokor je imao udio u BDP-u negdje oko 2 do 2,5%. Dakle, time kompanije Vujnovca postaju prevelike, odnosno precentralne,
da bi propale, odnosno svaka kriza u takvoj kompaniji postaje sistemska kriza hrvatskog gospodarstva, u ovom slučaju čak gora od onoga što se dogodilo s Agrokorom, jer je vlasnik ključnih kompanija u strateškim sektorima. Dakle, evo, od svih investitora na svijetu jedino je Vujnovac iskazao interes za kupnju Fortenove. Dakle, dvije stvari se nisu promijenile od Ivice Todorića. Kompanija je i dalje zadužena i to je vjerojatno bio razlog zašto investitorima nije bila primamljiva, nije bilo značajnijeg smanjenja duga, ali su i monopolske strukture opstale. Te monopolske strukture, dakle, prvenstveno mislim na ovu vertikalnu integraciju od polja do stola, monopoli u poljoprivredi gdje je Agrokor prije, a primjerice danas Ena Fruit danas, dakle, najveći otkupitelj poljoprivrednih proizvoda. Dakle, te monopolske strukture i dalje opstaju. Zbog toga, evo, gospodin Vujnovac uopće ima i interesa preuzeti Fortenovu. Međutim, evo, pokazuje se, imamo, dakle, indicije da to neće napraviti svojim vlastitim novcem. Vidjeli smo da je ponudio 5 milijuna eura garancije za kompaniju od pola milijarde eura. Isto je tako simptomatično da je procjena vrijednosti Fortenove za Vujnovca dramatično povoljnija nego ona koja je nuđena mirovinskim fondovima. Gospodin Vujnovac se često kod ovakvih situacija, kada pitate, brani time da je, evo, uspješan poduzetnik, da je dobar biznismen koji zna prepoznati, je li, pravu priliku. A evo kako vam izgledaju pravi biznismeni. Dakle, ako pogledate njegove samo od PPD-a prihode, profite po zaposleniku, po broju zaposlenika. Dakle, evo, najveća svjetska, išla sam gledati malo uspoređivati podatke, najveća svjetska naftna kompanija u Saudijskoj Arabiji, generalno jedna od najprofitabilnijih kompanija u svijetu, ima prihod po zaposlenom oko 5 milijuna dolara, a 1,53 milijuna dolara profita po zaposlenom. Dakle, to je kompanija koja je vlasnik najvećih nalazišta nafte na svijetu, brojna crpilišta, bušotine, najveća dnevna proizvodnja nafte. A PPD ima po zaposlenom profit 1 milijun eura. Dakle, nadrealnih 112 milijuna eura prihoda po zaposlenom. Dakle, u rangu kompanija, ne znam, iz Saudijske Arabije, sa najvećim crpilištima i bušotinama. Dakle, na svijetu postoje samo dvije izlistane kompanije na burzama koje imaju više prihoda po zaposlenom od PPD-a. Dakle, ako ENA osim toga ide na burzu, ide sa dionicama, zašto je onda iz kompanije izdvojen takav PPD koji je profitabilan? Vjerojatno zato što će gubitke Fortenove sanirat će se sa dionicama, dakle sa onim prihodom sa našim novcima ili iz mirovinskih fondova, a profiti od PPD-a će se koristiti na način da se dalje poveća tržišna moć Fortenove. Dakle, kao što sam rekla, sprema nam se svim građanima, upozorenje svim građanima, sprema se pljačka vaših mirovina, vaših ušteđevina. Ako ste uštedili u mirovinskom fondu u drugom stupu 20.000 eura, 1.000 vaših eura će otići u vjetar, otiće Pavlu Vujnovcu koji će s time dalje kupiti Fortenovu. Dakle, neke od posljedica ili potencijalnih posljedica preuzimanja može čak doći i do gubitka radnih mjesta, jer je ENA grupa već najuspješnija tvrtka u Hrvatskoj u sektoru energetike. Preuzimanjem Fortenove postaće će još moćnija, imat će više mogućnosti i za smanjenje troškova i otpuštanje radnika. Ono što je bitnije, smanjenje konkurencije. Fortenova grupa je jedan od vodećih igrača na tržištu prehrane, maloprodaje, poljoprivrede. Preuzimanjem Fortenove grupa, ENA grupa će postati dominantni igrač u tim sektorima, što bi moglo dovesti do smanjenja konkurencije i viših cijena na kraju za potrošače, za sve nas. A da ne govorim o povećanju političke moći, dakle, Pavle Vujnovac, blizak HDZ-u, preuzimanjem Fortenove postaće još snažniji igrač u hrvatskom gospodarstvu i imat će više mogućnosti za utjecaj na političke odluke. Evo, toliko o toj transakciji koja se, čini se, neometano odvija. Ovaj set zakona doći će na drugo čitanje, ili čini se iza nove godine. Apeliram, evo, na sve građane da burno reagiraju i u javnosti,
ne bi li barem taj dio izmjena seta zakona o mirovinskim fondovima, ne bi li izbacili ovaj dio o alternativnom investicijskom fondu sa državnom garancijom, jer je to opasnost za sve nas. Evo, zahvaljujem. Ako imate pitanja, stojim na raspolaganju. Treba kuhati na vladu, međutim, u ovom slučaju čini li vam se doista da tajming odgovara ovakvom scenariju, da je to doista moguće realizirati u onom vremenskom okviru koji je u Bujnovcu potreban da bi izveo ovakvu transakciju, jer čini mi se da za realizaciju ovako nečega ipak treba malo dulje razdoblje nego što on ima na raspolaganju. Pa po ovim najavama u medijima, sama transakcija preuzimanja Fortenove planirala je negdje prvi drugi kvartal sljedeće godine, znači negdje do 6. mjeseca. Do 6. mjeseca ima vremena donijeti ovaj zakon u drugom čitanju, dakle zakon stupa na snagu. Postoji kapitalni fond trenutno, isto je alternativni investicijski fond, ali bez državne garancije, dakle transformirati ga u fond sa državnom garancijom, prebaciti novac tamo i ostvariti ovu transakciju. Dakle, do 6. mjeseca bi se to moglo ostvariti. Prema onome što je rekao Fabris Peruško, očekuje se da bi to trebalo biti realizirano već do proljeća, što znači da bi se šema trebalo znati mnogo prije, dakle, realizacija do proljeća. Čini se dakle da ipak vremenska linija ne odgovara ovakvom scenariju. Vidjet ćemo zaista, kažem, nije za ludu, ja stalno govorim, jer mislite zaista da smo inovatori na kugli zemaljskoj u izmišljanju financijskih instrumenata. Alternativni investicijski fond sa državnom garancijom nigdje ne postoji. Evo, tražite ga u zemljama OECD-a, dakle opravdanje na raspravi u Saboru i na odborima, opravdanje za ovaj manevar je bilo OECD to od nas traži. Ne traži alternativni investicijski fond sa državnom garancijom, traži da se više ulaže u dionice. A to se moglo jednom rečenicom u postojeće mirovinske fondove da im se kaže da svoj portfelj organiziraju drugačije, da dio stavljaju dionice. Dakle, ne treba se ići preko fonda sa državnom garancijom. Dakle, to je doslovno izmišljotina ove vlade. No, to je zasebno pitanje, ali govorimo o tom fondu, funkciji budućih planova. Da. To je ipak zasebna priča. Da. Čuli se reakciju jučer potpredsjednika vlade? Je, rekao je svašta se. Da se u svakakve gluposti pričaju. Točno, pričaju se svakakve gluposti radi i ova vlada. Dakle, u ovih nismo, evo, za ludu, u 30 godina njihove vladavine, najsiromašnija zemlja u Evropskoj uniji, puno više gluposti vidimo od vlade nego ovoga i puno stvari koje se pričaju u ovom saboru da će se ostvariti, na kraju se i ostvare. Pa evo, držim potpredsjednika vlade za riječ i evo, nek nam dokaže da ovo nije scenarij koji su planirali.